Dobar dan, ja sam Goran, vaš domaćin, firma Eurovrt kao najveća specijalizirana trgovina vrtnih strojeva i opreme u Hrvatskoj. I danas ćemo predstaviti jedne akumulatorske škare tvrtke Stihl. Radi se o modelu HSA 40, u modelu koji u ovoj situaciji dolazi u setu. Radi se, kad kažem set, onda znači da dolazi sa punjačem AL1, sa dvije AS2 baterije. Znači hobi, izmjenjive su baterije za razliku za usporedbu sa HSA 45 koji ima integriranu bateriju. Radi se o škarama, hobi škarama koji će manje više za većinu kuće vlasnika već biti dovoljne. I ono što ovdje moram reći da je razmak između noževa 28 mm. Noževi su oštreni sa oba dvije strane, laserski oštreni, dijamantsko brušenje. Znači super oštro, to Stihl uvijek radi u svojoj tvornici lanaca. Radi se o broju hodova, rezova, udaraca, kako koji proizvođač to zove, od nekakvih 2800 u minuti. I nekakva debljina grančica koju će on prerezati je vjerovatno do nekakvih 8 mm širina, znači nije sad za nekakve debele grane, ali za većinu ljudi za tu živu ogradu nešto će se sporije raditi, moći će, super lagane škare. Kad imamo ove baterije, već ima nekoliko uređaja Stihl u svom programu gdje možemo koristiti ove baterije i kad se uzme u setu nešto jeftinije. Radi se naravno litij-ion tehnologija, 10,8 voltni sustav. Same škare, kad gledam težinu, su 2,1 kg sa baterijom 2,3, znači ukupno to nije teško i za starije osobe i za žensku osobu, znači da se nešto doma malo podreže ta živa ograda, neće biti prenaporno, preteško. Super jednostavne škare, dodatno dolaze gore pri vrhu za nekakvu žicu, ogradu, da ne bi došlo do oštećenja samih noževa. Nema nekakvog posebnog podmazivanja, znači ne možemo taj sistem kao kod nekih motornih profi škara ili kod većine motornih profi posebno podmazati. Ono što bi uvijek trebalo raditi, to je podmazati same škare, da se ta smola ne prima, ne osuši i da ne moramo plaćati nekakve skupe servise i posebna čišćenja. Uglavnom ima taj sprej i sam Stihl i drugi proizvođači imaju te sprejeve s kojim se to može pošpricati u toku rada, zavisno koliko se radi, 2, 3 puta, 4 puta pošpricati s gornje donje strane sam nož i smanjit ćete uopće i mogućnost da se ta smola primi. Ono što moram reći da ukupna duljina je nekakvih 94 cm, razina buke je maksimalnih 90, znači sve što je ispod 100 to je uglavnom prihvatljivo. Nećete nikom smetati, ni susjedima, ni da ima škola, vrtić, ni da su nekakvi objekti za najam. Znači prihvatljive su u bilo kojoj situaciji. Ono što vrijedi kod svih tih uređaja i kod motornih pila i kod škara, ima dosta tih uređaja gdje čak i da se kod nekih uređaja može to raditi jednom rukom, uvijek je to rađeno tako da oba dve ruke budu na stroju. Znači kad ja ovdje oslobodim gornji osigurač, donje je pokretanje, pokretač tog stroja, taj stroj dalje neće raditi dok druga ruka nije na samom ovom drugom velikom rukohvatu s donje strane, ovaj narančasti dio, i moramo pritisnuti ovdje da bismo ih stavili u pogon. Nisam provjeravao, svaka baterija bi trebala doći sa nešto energije i to možemo sada i probati. Znači iako sam ovdje pritisnuo, dok nije druga ruka na stroju, ne možemo ih pokrenuti. To jest, iako sam i ovdje pokrenuo na ovom velikom rukohvatu, sve dok nismo. Znači stvar je sigurnosti, oba dve ruke moraju biti na samom stroju. Što se tiče stroja, nekakvih posebnih blokada nema, kao nekakvi dodatni osigurača, kao na primjer HSA 45. I pošto je integrirana baterija,
imamo sam indikator napunjenosti, znači možemo provjeriti status baterije. Ono što moram reći da sa jednom baterijom, pošto su škare jedan od najmanjih potrošača, kod škara će ta jedna puna baterija negdje odraditi približno oko sat vremena, znači sa 2 pune baterije 2 sata rada, što je i više nego zadovoljavajući rezultat i manje više će to za većinu korisnika biti dovoljno. Kako su škare male i lagane, čak i nekakve grmiće uredno ćete moći potkresati, raditi s njima, znači nije samo živa ograda. Tako da jedan stvarno alat koji za većinu ljudi će već biti više nego dovoljan za te situacije. Uglavnom živa ograda se obično mora potkresati, porezati, orezati najčešće 2 puta godišnje na početku sezone i tamo na kraju. Znači jedna stvarno isplativa investicija, posebno kad uzmete za cijenu jedne baterije koja je nekakvih 50 eura, 45-50 eura, 2 baterije, punjač i same škare za nekakvih nešto malo više od 200 eura, 220 eura, 219 eura. I na sve to za jednokratno uvijek još ima nešto popusta, znači 200 eura, taj cijeli komplet. Moram samo spomenuti kod ovih baterija, ove baterije su inače primjenjive i na posebnim ručnim akumulatorskim škarama i jednoručnoj toj pili GTA 2640 na oba dva modela. I apsolutno je isplativo jer u budućnosti kad želite, recimo primjer te škare možete kupiti bez baterije, već imate 2 baterije, dobro iskombinirati, a što se tiče GTA pile, GTA 26 primjer, ona dolazi s jednom baterijom, imate ukupno 2, ta pila je veći potrošač i to je onda stvarno dobra kombinacija. Da li imate neki od tih drugih uređaja ili nemate, kupica koji postoji sa jednom baterijom ili bez, u ovom slučaju definitivno se isplati kupovati u setu s baterijama, jer siguran sam da ćete u toj budućnosti vrlo lako to moći primijeniti na drugim kvalitetnim uređajima iste tvrtke. I to je u principu način kako bi trebalo kod akumulatorskog programa razmišljati. Obično kad se kupuje neki akumulatorski uređaj, vrlo često ako niste primijenili baterije punjač, znači na nekakav drugi sistem ili na neki drugi uređaj, treba nešto više vremena da biste vratili tu investiciju jer su u načelu nešto skuplji baš zbog tih baterija i punjača. I onda uvijek volim spomenuti da uvijek gledajte da li će vam u nekoj budućnosti na taj sistem, na te baterije trebati neki drugi uređaj, pa to jednostavno možete tada fino iskombinirati. Znači, lijepo je kupovati u setovima, s jedne strane ste profitirali u cijeni, s druge strane primijenit ćete na neke druge uređaje. Znači ovo je jedna vrlo isplativa investicija, vrlo kvalitetne, super lagane škare, vrlo tihe i apsolutno ne vidim problem. Sam vrh inače noževan, ne znam jesam spomenuo, je oblik kapljice, tako da kad pritisne grančicu da ta grančica neće lako skliznuti, izaći van i stvarno jedne vrlo prihvatljive i dobre škare za živicu, ne prevelike težine, solidne dužine noža, 50 cm i mislim da uopće neće biti teško pronaći kupce za ove škare. Evo, manje više je to. Hvala na pažnji, do sljedeći put.